Ljubitelji jelena, pozor! Što je utrka sobova? Kako je živjeti s košutom? Koje su losove super moći? Zašto jeleni lajkaju rogove? Tko bolje riče, jelen ili čovjek? To je još puno rogatih zanimljivosti u epizodi Slatkoj kao Bambi. Pametan kao vrana, hrabar kao jež. U utorak u 20.15 na prvom.